Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Horoskop za vikend od 10. do 13. decembra 2021. Konjukcija Venere i Plutona donosi intenzivnu ljubav. Saznajte kako treba da volite i to i manifestujte. Koliko ćete imati dobrih okolnosti u ljubavi tokom ovog dana, zavisi dosta od toga koliko i kako sebe volite. Ovaj aspekt vas podsjeća na stvari koje su značajne za vaše blagostanje i za vaše potrebe. Usamljena srca mogu doživjeti snažne nivoe privlačnosti sa nekom osobom, ali razmislite prije nego što uđete u neku vezu, da li je to zaista ono što vi zovete ljubavlju. U subotu 11. decembra imat ćemo inteligenciju, borbenost, hrabrost i potrebu da budemo iskreni. To veliko samopouzdanje donosi nam seksil Merkura i Marsa, vaše inteligencije i brzi refleksi, i mentalno i fizički, čine vas strašnim protivnikom u bilo kom takmičarskom polju. Ovo je aspekt koji vas motiviše na uspjeh, ali u jednoj stvari morate paziti, a to je komunikacija. Bićete iskreni i realni, ali birajte riječi, jer vaša izjava može nekoga da zaboli. U nedjelju nas očekuje manje turbulencije, jer ćemo pod kvadratom Sunca i Neptuna biti previše osjetljivi. Moguće je da ćete negativno reagovati na svaku kritiku, grešku ili lošu riječ. Važno je da ne skupljate ove emocije u sebi, već ih izbacite. Dobra stvar ovog aspekta jeste što ćete imati previše empatije, pa možete nekome značajno pomoći. To ćete učiniti da se i vi sami osjećate bolje. Ovan. Mjesec u ribama u petak i subotu ujutro osvjetljava vašu 12. kuću snova i intuicije, postičući vas da budete introspektivni i samorefleksivni. Vrhunac vikenda je prelazak mjeseca u vaš znak i vašu prvu kuću samopouzdanja, gdje ostaje do kraja vikenda. Kako se približavate kraju godine, očekuje vas bujna sreća. Prenosite dobre i pozitivne vibracije na svakoga koga sretnete. Ovo može biti posebno sjajno za ljubav. Bik. Mjesec u ribama osvjetljava vašu 11. kuću prijateljstva i društvenog angažmana, pa ćete imati sjajne prilike da provedete više vremena sa ljudima koje volite. Seksil vaše vladajuće planete Venere u subotu ujutro može vam pružiti inspiraciju koja vam je potrebna da završite stvari na kojima ste radili. Mjesec u ovnu u subotu popodne i u nedjelju osvjetljava mistične poslove i duhovnost, pa je vrijeme da se posvetite razvoju tog tipa umjesto da se fokusirate na mentalno. Blizanci. Mjesec u znaku riba kreira kvadrat sa vašom vladajućom planetom. Merkur će biti u znaku strijelca, pa će vam oduzeti sjaj na nekim poljima. Mjesec u subotu popodne prelazi u ovna, osvjetljava vašu 11. kuću prijateljstva i društvenih događaja, baš na vrijeme da zaronite u praznične svečanosti, dodajući malo sjaja i ulivajući vam energiju i oduševljenje. U nedjelju, dok je mjesec u konjukciji sa Chironom, možda ćete otkriti nešto od prijatelju što vas može razočarati i razboljeti. Rak. Mjesec u ribama izaziva osjećaj avanture, pozivajući vas da izađete iz zone komfora i više se zabavljate u životu. Uživajte u svečanostima i zabavama, ali lukavo pazite na ideje koje možete usvojiti i prilagoditi kao svoje. Mjesec u ovnu u subotu popodne i u nedjelju osvjetljava vaše osnove i ciljeve, a sekstil sa Saturnom u nedjelju pomaže vam da ih ostvarite. Lav. Mjesec u znaku riba u petak i subotu ujutro osvjetljava vašu 8. kuću intimnosti, pa ćete možda željeti da se udobno smjestite u toplinu doma sa nekom posebnom osobom. To će se promijeniti u subotu popodne kada mjesec pređe u vatrenog ovna, usklađujući se s vašom energijom lava. Mjesec u ovnu u vašoj 9. kući avanture natjerat će vas da izađete napolje, doživite nešto novo i nesvakidašnje. Djevica, ako još niste kupili praznični poklon za drugu polovinu,
Sa mjesecom u ribama u vašoj sedmoj kući partnerstvo u petak i subotu imate idealnu priliku da intuitivno izaberete nešto predivno. Mjesec u ovnu u subotu popodne i u nedjelju osvjetljava vašu osmu kuću intimnosti, pa zapalite vatru u ljubavi i uživajte u nježnosti. Vaga, mjesec u ribama u vašoj šestoj kući u petak i subotu ujutro šalje vam intuitivan podsjetnik da dobro vodite računa o sebi, svom zdravlju i blagostanju u narednim danima i da ne dozvolite da se stres nakomila. Mjesec u ovnu u subotu popodne i u nedjelju osvjetljava vašu sedmu kuću partnerstva, a sekstil prema Saturnu daje vam ideje kako da pokažete ljubav prema voljenoj osobi. Kada je srce otvoreno, riječi se same nižu. Skorpija. Mjesec u ribama postiče vašu kreativnost dok prolazi kroz vašu petu kuću u petak i subotu ujutro. Pretvorite svoje ideje u umjetnost, pa posvetite vikend dekoraciji doma za naredne praznike. Mjesec u ovnu u subotu popodne i u nedjelju podsjeća vas da vodite računa o svom zdravlju i dobrobiti. Pazite kako i koliko energije trošite. Pokušajte da izbjegavate iscrpljenost. Strijelac. Mjesec u znaku riba u petak i subotu donosi prazničnu čaroliju u vašu četvrtu kuću doma i porodice, čineći ovo idealnim vremenom za zajedničke trenutke, aktivnosti i promjene u domu. Pravljenje kolača, društvene igre ili praznični filmovi, ovo je vikend pravog uživanja i opuštanja u krugu porodice. Mjesec u ovnu u subotu popodne i u nedjelju postiče vašu kreativnost i daje vam energiju da svoje ideje pretvorite u stvarnost. Jarac. Mjesec u ribama osvjetljava vašu treću kuću komunikacije, zajednice i veza, stvarajući savršenu atmosferu za sklapanje kontakata i praznika. Možda nećete biti voljni da prisustvujete svečanostima, ali kada stignete tamo, odlično ćete se provesti. Mjesec u ovnu u subotu popodne i u nedjelju donosi magiju u vašu četvrtu kuću doma i porodice. Posvetite se članovima porodice, pokažite im podršku. Možda je ovo pravo vrijeme da pokažete koliko ih volite i koliko ste im zahvalni. Vodolija. Mjesec u ribama u petak i subotu osvjetljava vašu drugu kuću osnovnih vrijednosti, naglašavajući vašu velikodušnost i veliko srce. Ipak pazite kako i koliko novca trošite, jer vas impulsivna kupovina može dovesti u dugove. Subota popodne i nedjelja predstavljaju vrhunac slavlja i povezivanja sa ljudima koji dijeli sa vama iste stavove, dok mjesec u ovnu osvjetljava vašu treću kuću. Ribe. Mjesec u ribama osvjetljava vašu prvu kuću samopouzdanja u petak i u subotu ujutro. Zračite autentičnošću i kreativnošću. Želite da budete posebni i u tome uspijevate. Mjesec u ovnu u subotu popodne i u nedjelju aktivira vašu drugu kuću novca i možda ćete biti u iskušenju da potrošite previše. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.